koristi i benefiti koje mi možemo izvući iz ovog događaja. Jedan je povezivanje kadeta i studenta sa proizvođačima iz vojne industrije kako bi zajedno radili na možda nekim znanstvenim projektima, pisali svoje diplomske, čak i doktorske radove. Isto tako približiti javnosti vojni sustav, našu opremu kojom se ponosimo, koja je isključivo hrvatskog podrijetla, a samim time približili hrvatske znanstvenike hrvatskoj vojsci te tako radili na budućnosti i razvijanju cijelog društva. Svrha materijala u vojnoj industriji je prikazati studentima iz civilnog sustava, ali i našim kadetima, koji se materijali koriste, na koji način, kako su nastala oružja i oprema koju hrvatski vojnik nosi ne samo u domovini nego po svijetu i kako što više doprinijeti razvoju i boljem korištenju te iste opreme koju mi dobivamo iz hrvatske industrije. Ovim projektom cilj nam je povezati što više studente, znači kadete i civilne studente, jer samo zajedno u vidu nekih projekata i zamisli možemo postići puno bolje rezultate. Povezati znači firme, prvenstveno sad iz vojne industrije, kako bi danas sutra mogli zajedno sa kadetima i civilnim studentima razvijati nove tehnologije, izrađivati završne radove i projekte za daljnju suradnju.